Na slici koja je pred nama vidimo traktor Toma. Dobro zapamtite detalje na slici da možemo početi sa igrom. Krećemo sa igrom. Krećemo od dijela koji ide u donji desni ugao. Dio sa suncem ide ovdje. Ovo je treći dio slagalice. Sljedeći dio stavljamo ovdje. Izgleda da ne odgovara. Da pokušamo ovdje. Ipak nije ni ovdje. Ostavit ćemo ga sa strane. Četvrti dio ide ovdje. Dio sa nebom ide ovdje. I ovdje ide dio koji smo ostavili sa strane. Sedmi dio ide u donji lijevi ugao. Sljedeći dio stavljamo u desnu stranu. Dio sa ustima traktora ide u podnožje slike. Dio sa oblakom ide ovdje. Ovo je 11. dio slagalice. Sa ovim dijelom slagalica je kompletirana. Bravo!